hrvatskog naroda koji je taoc vaših uhljebničkih politika, odluka i stranačkog kadroviranja. S jučerašnjim danom bivša ministrica Martina Dalić preuzela je Podravku. Dobila je povjerenje nadzornog odbora, odnosno točnije bi bilo reći Vladinog nadzornog odbora. I tako u svoje ruke dobila neke od najvećih hrvatskih brendova poput Lina, Linolade, Vegete, Dolcele, Eve, Fanta, Fini-minija, Quickia i mnogih drugih. Kod ovog imenovanja stručnost, reference i zasluge nisu upitne ako pitate one koji odlučuju. Sve od navedenog je bivša ministrica dokazala onima, odnosno bolje rečeno onome, čije je mišljenje jedino važno. Capo di tutti capo može što god hoće. Pa tako može i imenovati bivšu ministricu na čelno mjesto jedne od vodećih hrvatskih kompanija. Ovo imenovanje Martine Dalić predsjednicom uprave Podravke jasno govori da su obračuni vladajućih s koruptivnim, amoralnim ponašanjem uvijek samo kozmetički i privremeni. Ovakvi potezi ne samo da pokazuju da nemate volje, želje ni snage da prekinete s ovakvim praksama, nego dokazuju vaše temeljne vrijednosti kada je u pitanju odnos prema državnoj imovini, odnosno imovini hrvatskog naroda. Hrvatskog naroda koji je taoc vaših uhljebničkih politika, odluka i stranačkog kadroviranja. Te vaše politike nisu novost na hrvatskoj političkoj sceni. To je već uobičajena praksa političkih elita koja našu zemlju na taj način vodi već desetljećima. Hrvatska ne može napredovati i zato je moja dužnost kao zastupnika u Hrvatskom saboru i kao hrvatskog domoljuba i suverenista kojem su interesi nacije na prvom mjestu, da upozorim da je ovo skandal preko kojega nećemo preći. Predsjednik Vlade, a samim time i Vlada Republike Hrvatske ovime je izgubila svaki kredibilitet da govore o gospodarskim temama jer su pokazali da im niti opterećenje razno raznim aferama poput Borga, niti dubiozni proces propasti Agrokora ne predstavljaju prepreku da se Martini Dalić u ruke da jedan od najvrjednijih hrvatskih dragulja gospodarstva. Martini Dalić koja je javno tvrdi da je Agrokor sjajna referenca i pritom se svima nama smije u lice. Kao i Vegeta, Podravkin najpoznatiji brend, Plenković se miješa u baš sve. Ekonomija nam je politizirana kao da smo u Sovjetskom savezu, a to potvrđuje i nedavna neformalna koalicija s gospođom Peović iz Radničke fronte i puhanje u isti rog oko bastiona vladajućih nazvan HGK. Jasan je motiv vladajućih na čelu s predsjednikom Vlade da se hrvatska tranzicija iz socijalističke ekonomije nikada ne dovrši. Jer kada bi politika izgubila kontrolu nad tvrtkama poput Podravke, kome bi smještali i gdje bi smještali bivše ministre opterećene aferama, gdje bi zapošljavali svoju rodbinu, kumove i stranačku vojsku. Ne smeta im da su mnogi poduzetnici i obrtnici kao i njihovi zaposlenici danas na koljenima, što je mnogim obiteljima ugrožena egzistencija i budućnost. Oni će ustrajati na takvim nerazumnim politikama pretvarajući Hrvatsku u europsku Venezuelu. Preko 3 desetljeća obnovljene hrvatske državnosti koja nažalost nisu rezultirala zadovoljavajućim gospodarskim rastom i razvojem kojeg su svi očekivali, Hrvatska stagnira. Hrvatska zaostaje i prestigle su nas mnoge tranzicijske zemlje. Ne neke, nego najvjerojatnije i sve već danas. Ako bi postojao savršen primjer koji objašnjava zašto se to dogodilo, onda je to Plenkovićevo komesarsko imenovanje Martine Dalić na čelno mjesto Podravke.